Gledajte, antikorupcijsko vijeće je važno. Važno je da javnost čuje što antikorupcijsko vijeće, a i oni koji su pozvani na antikorupcijsko vijeće, ima za reći. Osobno sam predvodio antikorupcijski savez protiv tadašnjeg HDZ-a, koji je i u prošlom mandatu, kao što znate, bio pod sumnjom za korupciju, 15 ministara je moralo otići zbog korupcije, Agrokor je jedna od najvećih afera koja je potresla Hrvatsku, gdje naravno sudjeluje, kao i u INI, bračni par Dalić, to je nešto što se vuče iz tog vremena, i kad je pitanje korupcije, kad je riječ o korupciji, to je nešto što je zlo i protiv toga se treba boriti svim sredstvima. Bez obzira na efikasnost rasprave koja će biti na antikorupcijskom povjerenstvu, mislim da to povjerenstvo mora odigrati svoju ulogu, odnosno mora inzistirati na nekim stvarima. Bez tog jednostavno nema pomaka. Ali ono što je bitno i što smo mi predlagali i u prošlom mandatu i ja osobno je da mijenjamo određene zakone kako bi korupciju smanjili i napravili je, usudit ću se reći, pojavom koja nije dominantna u Hrvatskoj. Nažalost, korupcija je za mnoge građane u Hrvatskoj danas postala normalna. To samo pokazuje podatak da od 100% ljudi koji žive ovdje, 96% ne bi prijavilo korupciju. To samo govori o svjesnosti korupcije kao problema. Dakle, mi još nismo na dovoljnoj razini svjesnosti kao društvo. I zato će Klub Socijaldemokrata, kao što smo i dalje inzistirali, kao inzistiramo i na mnogim zakonskim prijedlozima, predložiti niz i antikorupcijskih zakona koji će striktno regulirati određena prava i ovlasti, pogotovo sukoba interesa i državnih dužnosnika u tom cijelom kolopletu, a koji se zove obnašanje vlasti.